Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Danas mi ćemo pričati vezane istinske poruke Hazreti Isa a.s. Već smo snimili i na prvo 5 programa. Više smo pričali vezane božanstvo Isusa i pokazali smo da ne postoji neki dokaz iz Biblije da je Isus ali Isa a.s. on bio Bog ali Božji sin na taj način kao kršćani oni vjeruju. To znači doslovno Božji sin kako oni smatraju, to ne postoji. I danas mi nastavimo ista tema i pričat ćemo danas drugi dio, to znači trojstvo. Kršćani imaju ovo vjerovanje da kao božanstvo ima 3 dijela, jedan Bog, ali za taj oni kažu Otac, onda Sin i Sveti Duh. Ovo vjerovanje nisu prihvatili ali uzeli odjednom poslije Isusa, nego to trajao nekoliko stoljeća, do 2. do 3. stoljeća. Imali su veliki kao sastanci gdje oni su pričali i na kraju su prihvatili taj vjerovanje. To znači ovo vjerovanje ušao od strane, ali poslije Isusa. I kao u Islam mi vjerujemo da Bog je jedan i on nema partnera, on nema sina i on je sam dovoljno, ali kršćani oni kažu ima Otac, isto je Bog, Sin je isto Bog i Sveti Duh je isto je Bog. Ovo vjerovanje potpuno je protiv Biblija. U Biblija uopšte ne postoji taj riječ trojstvo. Biblija ne predstava na taj način kako kršćani sada vjeruju. Biblija glasno govori da Bog je jedan. U Biblija samo govori za Otac kao Bog. To znači to je bio jedna metafor za Bog. U Biblija ne govori za Sveti Duh kao da je Sveti Duh je isto Bog. Biblija ne govori za Sin, da je Sin je Bog, nego samo govori za Otac. I to se pokazuje puno razlika među ovo 3 entiteta. Mi ćemo, ako Bog da, pričati odakle je ovo vjerovanje došao i ovo vjerovanje uopšte zdrav razum ne prihvati. Na primjer, ako ima 3 osobe, ako ima Haso, Huso i još jedan treći, svaki ima poseban. Ne može da bude 3 osoba i onda mi kažemo jednako jedan. Kako? I zato što u Biblija je bio rečeno često za Bog, da Bog je jedan. A kršćani kada su prihvatili ovo vjerovanje za trojstvo, oni su morali da na kraju kažu da Bog je jedan. I na jedne strane kažu na božanstvo postoji 3 entiteta, Bog, Otac, Sin, Sveti Duh, ali opet kažu ali Bog je jedan. Ako su 3, onda kada 3 bude 1 plus 1 plus 1 jednako, onda to na kraju dođe 3. Ne može da bude 1. I onda kažu ovo Otac je posebna osoba, Sin je posebna osoba, Sveti Duh je posebna osoba. Onda kako može kada su 3 različite osobe i onda na kraju kažu da Bog je jedan. I ovi 3
svi su samostalni. Otac je sam dovoljan za ovo, ima svoje moći, ima svoje planovi, položaje, sve on ima. A isti položaj ima sin, isti položaj ima Sveti Duh, a otac nije sin. Sin nije otac. Isto sin nije Sveti Duh. To znači svaka osoba je posebna. I svaka osoba ima svoj plan i svoje moći, znanje jednako. Otac nema više znanje od sina, a isto sin nema više znanje od oca. Zato ovo, mi smo prije malo pričali o tome, ovo vjerovanje nije se širilo u Palestinu. Zato što Isus, on dolazio za Jevrije. I njegova poruka bila samo za njih. I taj Pavle, koji je osnivač današnjeg hrišćanstva, on poslije Isusa, kada je prihvatio hrišćanstvo, i onda njegova poruka nije širila tamo i onda on došao u Grčkoj. I tamo on širio ovo vjerovanje. I u Grčkoj ovo vjerovanje su došli od Indije. Zato što Hindusa, oni su imali vjerovanje kao Brahma je Bog, ali kao sada on odstranio od svoje bogatstvo, od svoje dijela i sada on predao svoje svemir ili sve posao prema Višnu i Siva. Svaka religija koristi neki termini kao metafor. Na primjer, u časni Kur'an isto se kaže kao da Bog ima dvije ruke. Ali to se pokazuje za njegov moć. To ne pokazuje kao ovo su još njegova neki dijela. I onda kao glavni izvor je Bog i onda kako se kaže kao metafor da on ima dvije ruke i onda među ovi Hindusima oni su stigli samo do 2 ili do 3, oni su napravili milioni bogovi. I ovi Hinduse isto, oni su pogrešno shvatili kako u islam mi vjerujemo da Bog ima nekoliko svoje atributa, a Božji atribut oni su napravili kao dio božanstva. U Grčkoj ovo vjerovanje, kao sam rekao, stigao iz Indije. A kada je Aleksandar Veliki on napadao u Indiji i onda poslije toga počeo ovo trgovački karvani, ljudi su došli od dvije strane i ovi ljudi su tada pričali armijski jezik. Ovo bio materni jezik za Isusa. I kada ljudi putuju od jednog mjesta na drugo mjesto, i onda ne samo dolazi kao trgovačka roba, nego dolazi isto mišljenja, vjerovanje. I Grci, oni su isto vjerovali za trojstvo. I zato prva pitanje od naše strane je prema crkva, odakle vjerovanje došao za trojstvo. Zato što u Biblija, kada se kaže Stari Zavjet, tamo je potpuno rečeno za Bog je jedan. Jedinstvenost od Boga, potpuno ovo priča Stari Zavjet. Isto Novi Zavjet priča za Bog je jedan.
ovo vjerovanje trojstvo opšte ne postoji u Bibliji. Kao sam rekao, u Bibliji, u Novi Zavjet, za Otac se kaže je Bog, ali za Sin i za Sveti Duh opšte ne postoji ovo da oba su bili bogova. I zato ovo vjerovanje nema u Bibliji. I ovo je naše pitanje. Ako ne postoji u Bibliji, onda to znači ovo je neka nova vjera, novo vjerovanje koje ste prihvatili. Isus opšte nema pojma u tome. I isto Isus kada priča, on isto priča da Bog je jedan. A Pavle isto nije pričao za taj trojstvo, nego on više volio da podigne položaj Isusa od ostalih ljudi, od ostalih poslanika. Kada mi kažemo jedna religija ili knjiga, onda taj knjiga treba da pokaže glavni dio vjerovanje treba da bude potpuno jasno. Naprimjer, učasni Kur'an, kada mi kažemo da Bog je jedan, onda imamo nekoliko dokaza. Kada Kur'an kaže za sudnik dan, imamo nekoliko ajeta. Kada Kur'an govori za dolazak poslanika, imamo mnogo ajeta u tome. Ovo naš vjerovanje, naš praksa u islam, naprimjer za namaz, post, hadž, bilo koji dio mi kao muslimani mi vjerujemo i radimo, imamo potpuno jasno učasni Kur'an. Ali ako ovo je bio jedan glavna dio od njihovo vjerovanje, zašto ne nalazi u Bibliji? I zato običani Mesija a.s. isto je tražio od kršćana, treba bilo šta vi vjerujete, treba da pokažete od svoje knjize. Kur'an kaže, kaifa takfuruna billahi, kako možete poricati Allah? Kada imamo ovo i dokaz da Bog je jedan, imamo stotine dokaza. I kada nemate neki dokazi, onda to je šuplja priča, a nema neka potvrđeno od njihove knjige. I zato Kur'an kada nešto govori, onda nama bude potpuno jasno šta je tvrdnja i šta je onda argument i šta je dokazi. Ako imate samo tvrdnje, nemate dokazi, onda ta tvrdnja ne vrijedi. Isto, na primjer, kod Hindusa imaju vjerovanje za reinkarnacije. Oni kažu kada čovjek preseli, onda ta duša se rodi na oblik od druge forme života. Može bude životinja, može bude čovjeka, ali njihova knjiga Veda ne priča o tome. Zato ovi kršćani, neki pisac, jednom prije smo isto pričali, danas opet ću ponavljati taj dio, oni su vjerovali, oni su rekli ovo naš glavno vjerovanje ne nalazi u Bibliji. Ako se nalazi nešto, to je kao usput. Ovo je jedna knjiga koja se zove What the Catholic Church is and what she teaches. Ovo smo prije pričali, kaže in the New Testament, even the most essential point of doctrine are touched on so incidentally and require such careful study and balancing of different texts that it is an extremely delicate matter to arrive at a
definite conclusion. Ovo knjiga se zove Šta katolička crkva i koja su njena učenje. Kaže, u Novom Zavjetu čak i ono najbitnije učenje su dotakli tako slučajno, a zahtijevaju takvo pažljivo proučavanje i ravnopravnost različitih tekstova, koja je izuzetno delikatna stvar da se dođe do definitivnog zaključka. Toliko bio ni teško da nađu izvor odakle imamo ovo vjerovanje, odakle božanstvo Isusa, odakle vjerovanje kao da on je Božji sin, nema u Bibliji. Odakle vjerovanje za trojstvo, nemate u Bibliji. Onda može da bude ovo pitanje odakle došlo ovo vjerovanje. Časni Kur'an fino kaže, Kur'an kaže Juzaehuna qaulal lazina kafaru min qablu. Oni oponašaju govor oni koji nisu vjerovali prije njih. To znači ovo vjerovanje kršćani su uzeli od neke druge ljudi, od neke druge nacije. Nije njihovo vjerovanje, nego tuđe vjerovanje. Oni su uzeli, to časni Kur'an govori. Kako može jedan nepismen čovjek prije 1500 godina on govori ovo istinu. I ovo već smo rekli, od Grci su uzeli ovo, Grci su smatrali 3 bogova i onda Pavle počeo kršćanstvo tamo i to je bio njegov plan da povuče njih prema svoje i onda stavio njihovo vjerovanje, tako je on dozvolio za ovo svinjsko meso, zato što nisu želi i tako to. Isto ovo kada mi kažemo i pročitamo Biblija, Jakub, brat od Isus, on isto potpuno vjerovao jedan Bog. I isto u Bibliji ne postoji taj riječ trojstvo. Običani Mesija al-Islam, on napisao jedna mala knjiga koja se zove Izvor kršćanstva. Ova knjiga je već prevedena na hrvatskom jeziku i postoji sada na web strani. Iako neko želi da ukratko da sazna ovo vezane vjerovanje od kršćane, taj knjiga je baš bi poručim. Običani Mesija al-Islam kaže, nigdje evanđelja ne daju niti naznaku trojstva. Ona samo govore o jednom Bogu kojemu nema ravnopravnoga. Neki istaknuti, čak i neprijateljski svećenici su priznali, ovo već smo dali primjer, priznali da evanđelija ne uči doktrinu u trojstvu. Kako je onda taj koncept pronašao svoj put u kršćansku vjeru? Prema kršćanskim učenjacima ovo učenje je posuđeno od Grka, koji su vjerovali u 3 božanstva isto kao što su Hindusti vjerovali u 3 murti, to znači 3 idola. Kada je pao ovo sveti Paul,
posvetio svoju pažnju Grcima, želio im je odvoljeti tako da se preobrate u kršćanstvo. Sa ovim na umu uveo je u kršćansku vjeru koncept tri božanske osobe. Oponašajući grčki koncept tri Boga, unatoč činjenici da Isus sam nikad nije pomišljao u takvoj stvari. Kao i svi poslanici, njegovo učenje u Bogu je bilo jedinstveno i kategorično, to jeste Bog je jedan i on nema partnera. Važno je shvatiti da je kršćanska vjera zapravo Pavlova vjera. Ovo vjera nije od Isusa, nego to je od Pavle. A važno je shvatiti da je kršćanska vjera zapravo Pavlova vjera, a ne Krista. Jer on nikada nije poučavao doktrinu u trojstvu. Sve dok je živio, jedino je učio u Božjem jedinstvu i njegovom obožavanju. Isus uvijek vjerovao da Bog je jedan, da treba da obožavate njega i dok je živio, samo taj on ima učenje. Bez partnera. Bog je jedan, da obožavanje i bez partnera. Nakon što je umro, njegov brat Jakov, koji je bio njegov nasljednik i svetac, podučavao je isto jedinstvo Boga. Ali Pavao mu se na nepravedno usprotivio i počeo propovijedati oprečno njegovim izvornim učenjem. To išao tako daleko sve do stvaranje nove vjere. Tako ova vjera je nova vjera jednostavno zato što ovo kršćanstvo sada opšte nemaju vjerovanje što je Isus imao. Ili njegov brat, taj vjerovanje što je širio njegov brat. Zato ovo je naša dužnost. Ako mi imamo ljubav prema Isusa, ako mi volimo njega i njegova poruka, onda treba da mi vidimo šta je bio njegov istinska poruka. I onda treba da prihvatimo njegovu poruku. I ovo vjerovanje što danas kršćani oni imaju, to je potpuno protiv zdrav razum, protiv logika i čak ne postoji u Bibliji. I kada mi pričamo bilo šta vezano islam, mi pokažemo iz časni Kur'an stotine dokazi. I zato treba da mi vidimo stvarnost kršćanstvo, stvarnost Isusa i neka, inšallah, pričat ćemo o tome još sljedeći put. I ovo tema zahtjeva još neke stvari što treba da mi vama ovo pričamo i to ćemo, inšallah, sljedeći put. I do sljedeći put. Assalamu alaikum wa rahmatullah.